Šubarice, pa ćemo mi to zajedno da smućkamo sve. Ja sam papirka, nema kazica. Srce tamo smo margarinom. Namažemo dobro margarinom, ali to smo mogli uraditi i uljem ili najjednostavnije obložiti pet papirom. Ali pošto je ovo jedan starinski recept, mi ćemo to da uradimo onako po starinski, da premažemo sada tepsiju ovako. Vrlo malo brašna je pospemo. Sad papir. I ne ide papir, nego sad samo malo izlupamo tepsiju. Ovako. Ovaj višak brašna treba istresti. Uzet ćemo sada 8 jaja i odvajat ćemo belanca. E ja mogu sad. Hvala. Ti meni samo izlupaj. Hoće ono radim? Ja ću. Ja ću ti lupati. Dobro, može. Dok mutimo belanca, dodavat ćemo 10 kašika kristal šećera, ali malo po malo. Žumanca ću malkice da umutim da bi mogli lagano da sipamo sada umućena belanca. Potom ćemo izmeriti 2 decilitra ulja i dodati u testo. U 12 kašika brašna, ja ću brašno da prosejem i punim ovako vrhom pune. Dve kašike kakao praha. I sve izmješamo da se izjednači. U izmešano testo dodajemo na kraju 1 kašičicu soda bikarbone. Promešamo samo kratko i odmah izručimo u pripremljenu tepsiju. Što uđeš s ovim malo samo, skineš se s kašikom ili valjačom ili što. Ova plastična lopatica je super za to. Viš kako se sve pokupi. Sad samo malo razmažeš ovako. Krajeve. Hoćeš ti ili ja? Ja. Jednako premažite da bude kora svugde iste debljine. Iskoristite najveću tepsiju koju imate od revne. Oko 800 ml mlijeka ću da stavim 2 trokuva, a u 2 dl ću da stavim 4 kašike brašna vrhom pune, 3 kašike skroba, to je gustin ili ni šesta, 4 kašike šećera, 2 kesice vanilin šećera, izmešamo sada sve i čim mlijeko prokuva, zakuvamo kao i običan puding kada kuvate. Fil uopšte ne kuvamo dugo, svega par sekundi jer se on zaista brzo zgusne. Ostavljamo ga da se skroz ohladi, takođe i piškotu. Kada se kora skroz ohladila, uzmite jednu manju čašicu. Ove ostatke izmrvite u fil, tako da njih ne morate da bacate. Sada je potrebno svaki da presečete po pola, ovako po sredini, da dobijete dva kruga, jedan donji i jedan gornji. Umutimo 150 g vitalovog margarina, potrebno je prethodno da stoji na sobnoj temperaturi, da bude mekan i unutra ćemo da dodamo oko 200 g šećera u prahu ili koliko volite da zasladite. Umućen margarin sa šećerom ćemo dodati u ohlađen film i sve zajedno umutimo. U jednu činicu sipajte 100 g kokosa. Na pari ćemo otopiti 100 g čokolade, 30 g margarina, znači ostavit ćemo da se otapa na pari i time ćemo prelivati naše šubarice. Kada se čokolada ovako istopila, pošto je ona veoma gusta, dodat ćemo 1–2 kašike ulja da bi dobili finu, glatku glazuru i mogli da premažemo sve šubarice. I u zavisnosti od vrste čokolade, neka bude gušća, neka ređa, vi dodajte ulja da bi dobili ovako tečnu čokoladu. Sklonite čokoladu sa šporeta, ali je ostavite u ovoj posudi da se ne bi čokolada stvrdla. U njih je potrebno da stavite dosta fila i najbolje je da fil kada umutite sa margarinom ponovo vratite u frižider da on još očvrsne, tako ćete lepo moći uredno ovako da zagladite. Bitno je da i ovako okolo bude dosta fila da bi mogao kokos lepo da se zahvati. Pošto ova piškota se radi bez mleka i vode, znači ne stavljamo nikakvu tečnost, ona je jako mekana i potrebno je dobro je ohladiti pre nego što krenete da je vadite čašicom, jer se dosta raspada, tako da najbolje je da lepo je ohladite. Vidjet ćete koliko je u stvari piškota ukusna, nije žilava, baš zato što unutra ne ide tečnost. Kolačiće radimo tako sve do kraja. Slobodno ovako namažete, deluje baš neuredno, ali ovako kad preklopite i krenete okolo da mažete, izgledat će to savršeno i fino. Na kraju šubarice treba ostaviti jedan dan u frižideru da odstoje i lepo se stegnu i tek tada ih poslužiti. Na svaku šubaricu je dovoljna po jedna kašičica čokolade, razmažite prema ivicama i ostavite da se stegne. Ako želite da napravite ovako velike šubarice, ja ih uglavnom pravim kada njih samo služim, kada nemam drugih kolača, onda ih pravim ovako velike. Koristim ovu šolju koja ima prečnik 6 cm, znači uzmete lenjer i izmerite od jedne do druge ivice i znaćete da otprilike kolike ćete dobiti šubarice. Ove su srednje veličine, njih sam merila ovom čašicom koja ima prečnik 4 cm, a ova ovdje jedna je eksperimentalna, još su mekane dosta, pošto nisam stavila ih u frižider. Nju sam merila, ova čašica ima 3 cm. Evo, otprilike da vidite veličine. Velika, srednja i najmanja. Seated by my side, the horse was lean and lame.